Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-Brodske televizije. Nastavak priče iz Centra za socijalnu skrb Nova Gradiška. Podsjećamo, nakon što je od zadobivenih ozljeda 2,5-godišnja djevojčica iz Nove Gradiške na Uskrs preminula, a njezini roditelji smješteni u zatvor u Požegi, počeli su inspekcijski nalazi i analize. Jučer je proveden razgovor sa djelatnicom centra koja je bila zadužena za slučaj u pitanju. Evo komentara. Imali smo dogovoren razgovor sa socijalnom radnicom koja se vratila sa bolovanja. Kao što vidite, razgovor je bio dug i iscrpan jer se radi zapravo o očitovanju vezano uz puno postupaka koji su se vodili u ovoj obitelji i zato je to sve skupa potrajalo tako dugo. Jedino što vam mogu reći je zapravo da smo mi jednu fazu provođenja stručnog nadzora završili, obavili smo razgovor, izvuzeli, odnosno dobili presliku svih dokumenata koji su nam bitni za procjenu stručnog rada i postupanja Centra za socijalnu skrb u ovom tragičnom slučaju. Upravo smo pristupili reorganizaciji rada, obzirom da se kolegica vratila i obzirom da i meni je ovo peti danas radni dan u ovom Centru za socijalnu skrb, ja sam obavila razgovore sa svim stručnim djelatnicima i neću više raditi kolegica na odjelu za djecu, mlade i obitelj. Raspoređena na drugi odjel. Evo kako izgleda situacija kada je cijepljenje u pitanju. U Brodsko-posavskoj županiji do ovoga je tjedna utrošeno više od 21.000 doza cijepiva. Jednom dozom procijepljeno je oko 5.000 građana, dok 11.000 dobilo samo prvu dozu. Stiže sve više cijepiva, a pošilje bi trebale biti sve veće. U ovom trenutku, otprilike anketa koja je provedena prije otprilike 10 dana, dakle, bilo je negdje oko 6 do 7 tisuća osoba koje su pripadale u drugu kategoriju zainteresiranih za cijepljenje. Dakle, to su kronični bolesnici stariji od 65 godina, ali to se mijenja iz dana u dan. U međuvremenu je pristiglo nešto cijepiva, nekoliko tisuća doza, tako da se i taj postotak smanjio. Nakon dužeg vremena, slavonsko-brodska publika dočekala je gostovanje zagrebačke glumačke družine Histrion. Glumci Dora Fišter i Janko Popović-Volarić odigrali su predstavu Igra u dvoje autora Tita Strocija, napisanu 1956. godine. Zanimljivo je da je Stroci predstavu koju dvoje glumaca kroz zanimljivu radnju propituje kolika je njihova ljubav prema kazalištu, napisao za sebe i svoju suprugu Elizu Gerner, a njihovu je priču sada utjelovila njihova unuka Dora Fišter. Unatoč epidemiološkim mjerama predstavu je pogledalo 100 gledatelja u skladu s propisanim razmakom i obveznim maskama tijekom cijele izvedbe. Nama je ovo praznik. Jučer smo bili u Čazmi, danas smo u Slavonskom Brodu. Mi slavimo. I još smo imali u Zagrebu jednu stvar nakon dugo vremena. To je praznik, bit na sceni, da nas podsjeti zašto se uopće bavimo ovim poslom. I da, nama jako teško pada cijeloj kulturi, vjerujem, i ugostiteljima. To su te neke branše koje su stvarno osjetile ovaj COVID. Svi smo malo izluđeni. Nije najgore, puno gori stvari ima od toga da nema kazališta, ali nama je zeznuto da stvarno onako neke, ja imam novu premijeru, sam imao, ne znam, 10. mjesecu, igrao sam 4 puta do sad, predstava je maltene za obnovu. Tako da onak nije nikom, ni neke te izvedbene umjetnosti su malo više pogođene. Nakon što je prva seniorska ekipa muškog odbojkaškog kluba Marsonija uspješno završila svoje natjecanje za ovu sezonu u Superligi, aktivna je druga ekipa koja se natječe u drugoj ligi istog. U predposljednjem 13. kolu druga ekipa Marsonije s 3-1 poražena je također druge ekipe Osječke Murse uz dobar otpor domaćina. Prvi je set sa 25-19 pripao gostima, a drugi s 25-21 Brođanima. Treći sa 25-19 pripao ponovo drugoj ekipi Murse, koja je posljednji četvrti set dobila i najlakše s 25-16. Pa da, bila je dobra utakmica, oni su ipak starija iskusnija ekipa i u samom su vrhu tablice, ali nama ova liga služi kako bi se mi mlađi igravali i u Superligi mogli seniorima pomoći. Prijem nam je bio dobar, u bloku smo malo zakazali, ali eto, odigrali smo dobru utakmicu, imamo još dvije protiv Sokola i Nuštra 2 i te dvije se nadamo pobijediti i zauzeti sredinu tablice. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo, negdje i pretežno oblačno vrijeme. Lokalno može biti pljuskova kiše, a navečer smanjenje na oblake. Vjetar će biti slab i umjeren sjeverni. Najviša temperatura zraka uglavnom između
5 i 10 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.